Pozdrav svima, mome Saša, i danas sam klipu ću pokazati kako postaviti sliku na desktop ili ti na Windows. Ovo kao što bi Cristiano, kao vidiš da Zina. Znači, Zina. Ne. Ovo me podsjeća uvijek kad vidi mikrofon ovako. Uvijek me podsjeća na ne znam to ono kad treba snimiti spot. Ono kao snimano. To me uvijek podsjeća to. Dobro, znači. Uđete u bilo koji pretraživač koji imate. Opera, Mozilla, Google Chrome, Ava Sevezom. Ja ga zovem Sevezom. Zašto ga zovem Sevezom? Zato što self-zov. Ne znam kako se točno izgovara. Ne znam kako se tačno izgovori. Vidite moj mikrofon, vidite. Vidite to. Znači, onda ukucate bilo šta, ja ću ukucati evo ukucat ću. Ne pada mi ništa napraviti. Psi. Ja ću ukucati psi. Velobašić. To sad ne vidio baš. To sad. Amo psi. Nije. Ja za psi nije ono kako niko radi. Leon. Messi. Ja mislim ljudi da će Messi ostati uz... Messi će otići u zatvor na 2 godine zašto nije plaćao 4 miliona evra. Što treba da nešto kupio i onda neće da plati 4 miliona evra. Možda to da ide u zatvor. A zato onda Ronaldo uzima pravo. Evo ja tu slike. Oj, da slike, da ti ka slike. Tako da slike. Slike, znači. Evo vidite, ovo se meni sviđa. Evo, ova, ne znam. Bilo koja, svakako ovako raditi. I ovako uradite. Znači, uzmete i ovako privučite na desktop. Dobro, ja već imam. Samo ovako prevučite. Kad ste to nadam mi možete da ukažete nešto kad završim klip, da odem do postinga. I onda idete ovdje desni klik na sliku vašu, koja će vam biti i set a desktop pictures. Vama će biti ovako malo, ako vam bude. Idete u sliku. Znači u sliku. I ovdje idete na povećanje. Evo ovdje. Do plavo. I povećate ga. Možete do kraja. Evo ovako volim. I idete desni klik. Set a desktop pictures. I evo ga. Znači sve što ovdje samo smo uvelačili. A ne, bitno, sad se skroz zabunio. Ja mogu sam i ovo baš lijepo. Dobra slika, ne lijepa ono. I to bilo to što tiče ove epizode, nadam se video klip. Ako si dobro, stavite like, share, komentar. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Da, pozdrav.